Dobro večer, dragi gledatelji, vama pred malim ekranima, ali i našim cijenjenim gostima u studiju. Dobar vam večer, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji Sanitom aktualno. Moj večerašnji gost je profesor doktor Gvozden Flego, istaknuti hrvatski filozof i političar. Bio je ministar znanosti u vladi Ivice Račana i saborski zastupnik. Dobro večer, profesore. Dobro večer, Anita. I hvala Anita. Vam što ste se odazvali na moj poziv. Vi ste ovih dana, kako se to u žargonu kaže, tražena roba. Hvala, nadam se da ćete me dobro prodati. Zahvaljujem naravno na pozivu i na interesu. Hvala i vama što ste se odazvali. I ja mislim da o stvarima uvijek treba razgovarati. Vi ste otvorili nekoliko pitanja i nekoliko ste pisama u zadnjih nekoliko mjeseci poslali. Najznačajnija su dva pisma. Jedno pismo je koje ste poslali predsjednici Republike kada je odlučila se obrazovati dalje i upisala doktorski studij na Fakultetu političkih znanosti, međunarodne odnose. I pismo koje je izazvalo veći interes je pismo koje ste uputili gospodinu Zoranu Milanoviću nedavno. Mene sad zanima, pismo koje ste uputili predsjednici bilo je zapravo pismo, zapravo vaša objava na Facebooku, koliko sam ja razumjela. Vi ste tamo kazali dosta ironično, čestitajući predsjednici da je Hrvatsku dovela u Guinnessovu knjigu rekorda, jer da ne znate ni jednu državu gdje bi predsjednik u isto vrijeme bio i student. Je li to zato što su obaveze predsjednika 0,24 kao što su i obaveze ljudi koji su na nekom doktorskom studiju? Meni se čini da je cijeli zapravo mandat počeo dosta nespretno i dosta vehementno. I u toj vehemenciji je taj upis na doktorski studij po mom sudu bio kontinuitet, pa sam reagirao iz dva razloga. Prvo, jer mi se čini da Ustav brani predsjedniku da se bavi bilo čim, osim svojim predsjedničkim obavezama i dužnostima, a predsjednik po mom sudu ne samo da ima 24, nego 25 sati dnevno posla i ne 7, nego ajde da tako velim 8 dana u tjednu. I ne vidim uopće mogućnosti da uz sve ove državničke obaveze predsjednik ili predsjednica države još ima mogućnost studiranja. Postdiplomski ili doktorski studij je vrlo ozbiljan posao, kako se to veli, full time job. Dakle, koji zahtjeva da radite isto skoro 24 sata dnevno, da istražujete, da u krajnjoj konsekvenciji doktorirate jednom izvornom ili originalnom tezom koja u znanosti još do tada nije poznata. A nisam siguran da predsjednica za to ima vremena. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je, po mom sudu, jednako osjetljiv. Nije moguće da predsjednica misli da ikada tokom svoga mandata može biti u potpunosti privatna osoba. Jer ima pratnju 0,24 sata. Prvo ima pratnju, drugo ima odgovarajuće ovlasti, treće ima odgovarajuće obveze i da će biti jednako tretirana kao i svi ostali studentice i studenti. E dobro, naša predsjednica ima dobre reference što se tiče školovanja. I svi kažu da je jako radišna na tom polju bila, govori nekoliko jezika vrlo tečno i to nije opće sporno. Vi mislite da je ona više u formalnom smislu pogriješila nego u sadržajnom? Naravno, gledajte, ja uopće ne sumnjam da je ona u stanju napisati 2 ili 3 doktorata. To mi ne pada ni na kraj pameti, osim toga ja ni ne poznam njezin, ajde da velimo, znanstveni opus, nego formalno govoreći, u čemu je konsekvenca narušavanje ustavne jednakopravnosti. Mislite, na primjer, da će drugi studenti biti u neravnopravnijem položaju od nje dok ona bude na tom poslijediplomskom studiju? Pa gledajte, prvo će na fakultetu ili ispred fakulteta biti policija. Drugo, će u dvoranu dolaziti predsjednica, ne studentica. Da. Treće, recimo da predsjednica neće biti u stanju pripremiti neku svoju obavezu izvrsno. Dajte si, molim vas, zamislite sveučilišnog profesora koji će predsjednici reći, gospođo studentice,
izvolite se vratiti doma. Pa to možda i to napravimo presedan. Ali znate što mi je zanimljivo pripremajući se za emisiju? Vidjela sam da vam je na vašem Facebook profilu to vaše pismo predsjednici pozdravila i čestitala vam zastupnica SDP-a Tanja Vrbat-Gogić. Ona vam je čestitala na sadržaju tog pisma i sama je referirala se da kao zastupnica nije imala vremena za poslijediplomski studij. Zanima me je li vam čestitala i nakon pisma gospodinu Milanoviću? Pa to su već intimna pitanja. Šalim se malo. Bilo je neke čestitke, ali one nisu baš bile javne. Znači i unutar SDP-a vrije. Pa ne mogu reći da li vrije ili ne vrije. U svakom slučaju, ja sam pokušao staviti na raspravu jednu temu koja mi se čini ključnom. I kako više nema rasprava unutar SDP-a, kako su savjeti ukinuti, kako, ajde da velimo, Zoran već mjesecima i mjesecima ne odgovara niti na moje pozive, niti na moje poruke, a onda sam mu poslao jednu javnu poruku. Jer mi se činilo da nakon 5 uzastopnih izbornih poraza, da nakon osnivanja, dakle početka osipanja SDP-a, dakle 3 stranke, odnosno 2 stranke i jedna nezavisna lista su se oformile od naših eminentnih članova. Orah, Naprijed Hrvatska. Orah, Naprijed Hrvatska i Linićeva lista. Da. I Linićeva lista. I treće, mislim, u 8 godina smo izgubili 300.000 glasova. Dakle, 300.000 ljudi je manje glasalo za nas 2015. nego što je to bio slučaj 2007. godine. I činilo mi se da treba početi razmišljati o, kako je jedan moj kolega dan prije u novinama rekao, o restrukturaciji stranke. Neki ljudi iz SDP-a dočekali su na nož to vaše pismo kazavši vam da zapravo pustite njih da rješavaju probleme unutar SDP-a jer da vi nikada de facto formalno niste bili članom SDP-a. Da citiram Vladimira Šeksa, neka si to objese mačku o rep. Ja sam više radio u SDP-u nego mnogi, ajde da tako velim, redovni članovi SDP-a u zadnjih 15 godina. Ja sam za SDP obavljao i cijeli niz funkcija, kako domaćih, tako i međunarodnih. Drugo, mislim, pitanje načina i sadržaja funkcioniranja parlamentarnih stranaka ne može i ne smije biti monopol samo članova tih stranaka, jer svaka od tih stranaka sudjeluje u reguliranju načina nacionalnog života, nacionalnog i internacionalnog uostalom. I treće, neka si objese mačku i o rep zato, jer, mislim, ja se godinama borim za nešto što se zove sloboda govora. Zbog slobode govora i neslobode govora su me izbacili iz Saveza komunista. I ne dolazi u opsir da mi itko govori što imam pravo govoriti, a što nemam pravo govoriti. Puno je članova viđenih SDP-a ipak sada počelo javno govoriti. Mislim tu i na članove predsjedništva, Ostojić i Bernardić. Javno su podržali kandidaturu Komadine. Ali i splitska struja Baldasar, pa Šime Lučin, pa Marin Jurjević, stari SDP-ovac, su javno progovorili o stanju u SDP-u. Ja kao novinar koji je godinama pratio politički život se sjećam za vrijeme Ivice Račana postojali su moćni gremiji, savjeti SDP-a gdje su stvarno bili intelektualci par excellence. Sve misleće što je bilo, da kažem, protiv HDZ-a de facto je bilo u tim odborima. Zašto su ti odbori, ti savjeti nestali? Lijanita, samo da vas, ajde da tako velim, faktički ispravim. Ne samo sve misleće o SDP-u. Na savjetovanja, na sastanke savjeta, na radne diskusije su dolazili i HDZ-ovci. Dakle, gotovo da se može reći da smo u koncentričnim krugovima zainteresiranih u savjetima okupljali najbolje stručnjake za svoja područja. Sve to skupa više ne postoji, zato je Zoran već u 3. mjesecu 2012. godine, nakon što je SDP preuzeo, odnosno koalicija preuzela vlast, rekao da nam savjeti ne trebaju,
jer je svaki ministar u stanju izabrati si savjetnike kakvi njemu trebaju. Diskusija je o tome bila vrlo kratka, ali je to bila zapravo konačna odluka. Paradoks je u tome da dan danas na web stranici SDP-a postoji lista savjeta i članova savjeta, bez obzira što je u nekoliko navrata upozoravano da savjeti faktički više ne postoje i zamoljeno da se te liste sa web stranice skinu. Malo prije ste objasnili zbog čega ste se odlučili na javno pismo gospodinu Milanoviću, jer de facto vam nije odgovarao na vaše pozive i poruke. Kada stranka dođe u tu situaciju da čelni čovjek ne želi komunicirati sa istaknutim članovima stranke, pa na kraju krajeva saborskim zastupnicima, tu ipak zvoni nekakav alarm da nešto nije unutar stranačke demokracije ili unutar stranačkog života dobro. Čini li se i vama da su ove velike stranke, mislim tu i na SDP i na HDZ, ipak pojavom Mosta prisiljene da možda i one unutar sebe naprave nekakvu demokratizaciju? Sigurno, ali prije nego što vam odgovorim na ovaj zadnji dio pitanja, da komentiram i ovaj prvi. Ja ću naravno, kada se formira vlasti, ukoliko opet budu gluposti, možda otvoreno pismo napisati i gospodinu Karamarku. Bilo ovo što on izjavljuje, to je, mislim, ispod svake, ajde da velimo, civilizacijske razine. Danas je, ako su novine ispravno prenijele, izjavio da će se preseliti vlada u takozvanu kockicu nakon što svećenik raskuži zgradu. Mislim, šta je to? Ali sad ostavimo HDZ po strani. Moj je osnovni sud da je SDP odustao od politike. Jer je politika s jedne strane način dogovaranja, dakle razgovaranja i dogovaranja, jer je politika dosljednost i pridobivanje drugih ljudi svojim vlastitim vrijednostima da im se priključe, i je li zapravo politika mjesto na kojem se strategijske odrednice dogovaraju i sa nekim koji je politički suprotnik, neću reći neprijatelj, nego naprosto koji je politički takmac. Ništa od toga mi nismo činili u mandatu od 2012. do 2015. Iz toga mi se čini da je trebalo zvoniti na uzbunu. Što se Mosta tiče, moji su osjećaji dosta pomiješani. S jedne strane bio sam rekao da mi se čini da je to bio jedan podosta zakrabuljeni igrokaz, jer nekako se meni činilo od početka da lijeva opcija u tome igrokazu nema puno šanse. Ali je Most u svakom slučaju uspio u barem dvojem. S jedne strane je uspio pokazati da velike stranke ne drže puno do svog stava i do svojih vlastitih riječi. S druge strane je pokazao da bi te velike stranke sve učinile za osvajanje vlasti, odnosno dobivanje moći. I s treće strane je, sad mi pada i treća strana na pamet, s treće strane je eliminirao oba politička neprijatelja za mjesto premijera u hrvatskoj vladi. Da. I to su, meni se čini, elementi koje je Most uspio postići, iz kojih treba izvući pouke, a iz pouka onda treba dizajnirati ili redizajnirati buduće korake i buduću politiku. Vi ste Milanovića pozvali da stavi svoj mandat na raspolaganje. To neće biti potrebno jer je sazvana. Bit će unutar stranački izbori. Sazvani su za ožujak, ja mislim. Sad imamo samo jednog javnog protukandidata, Zoranu Milanoviću. Zbog čega mislite da bi gospodin Komadina bio bolje rješenje za SDP od Zorana Milanovića? Pa, pitanje izbora rukovodstva stvarno mora biti stranačko pitanje. Gledano izvana, ipak moram reći načelno da ja ne mislim da predsjednik stranke mora biti najpametniji, najljepši, najjači, najbrži na obaraču ili na okidaču,
i da mora zapravo biti najsamozadovoljniji. Ja mislim da je puno bolje da stranku vodi osoba koja je osvjedočeno kooperativna, kolaborativna, koja oko sebe okuplja ljude, a ne tjera ih od sebe, koji razumije politiku kao djelatnost ili djelovanje u kojem se ljudi međusobno dogovaraju da bi zajednički mogli djelovati. Politika je u osnovi, od Aristotela pa do danas, govorenje i djelovanje. Govorenje zato da bi se tokom dogovora ili dogovaranja, tokom razgovaranja dogovorilo što djelovati ili promislilo što djelovati. A onda svi oni koji sudjeluju u razgovoru i dogovoru su suodgovorni za provođenje onog dogovorenog. Od toga smo mi u SDP-u, da tako kažem, odustali. A što kažete na one koji tvrde da je de facto ovaj izborni rezultat koji je na početku godine izgledao kao da će biti potop SDP-a, a da će HDZ premoćno pobijediti, a na kraju je to bilo gotovo izjednačeno. HDZ je imao 3 mandata više od SDP-a i sa SDP-ove koalicije, da je to zapravo zasluga one man showa, zasluga karaktera, vehementnosti, agresivnosti Zorana Milanovića. Točno. To je sigurno zasluga karaktera, vehementnosti, agresivnosti Zorana Milanovića, koji je u recimo 2 mjeseca najvjerojatnije zajedno sa organizacijama, mjesnim organizacijama, kao ostalo i sa tajnikom stranke, treba mu odati počast, priznanje u tome. Dakle, Igora Dragona uspio dignuti stranku uz pomoć, naravno, Aksela Brauna. Međutim, zašto je stranka 3,5 godine padala? Šta je bilo to da smo mi 3,5 godine spavali, smo se probudili zadnja 2,5 ili 3 mjeseca? Zašto smo, dakle, tu treba napraviti jednu ozbiljnu, koliko god je moguće, nepristranu analizu, ne zato da bismo rekli ti si bio loš, nego zato da bismo iz te analize izvukli pouke. Mirela Holi i Ivo Josipović napustili su SDP. Zoran Milanović je jako visoko podignuo ljestvicu kada je, ili letvicu kada je bila u pitanju Mirela Holi. Ona je preuzela odgovornosti nakon ovih izbora kada je njezina stranka prošla jako loše na izborima. Ona je odstupila i više se nije kandidirala. Gospodin Josipović najavio je isto nakon poraza da će, je dao svoj mandat da se o njemu glasuje. Oni su dosta jasni u tome da se ne žele vratiti u SDP. Međutim, ima dvoje ljudi koji se žele vratiti u SDP. To su Linić i to je gospođa Aleksandra Kolarić. Način na koji su izbačeni iz stranke Linić samo s jednim ili dva glasa razlike na glavnom odboru, a Aleksandra Kolarić zbog de facto verbalnog delikta, pokazuju da ima puno prostora za poboljšanje stanja i demokratičnosti SDP-a. Točno. Ja inače stalno tvrdim, koristeći se iskustvima inozemnih, dakle stranih stranaka, da je unutar stranačka demokracija osnova svake demokracije. Ako je nemate u stranci, teško ćete je razvijati u državi. I stoga mi se čini da je unutar stranački bilo ozbiljne rasprave o Liniću i prije toga o Aleks Kolarić, da bi stvari izgledale drugačije. I sad imate dva paradoksa. Linić, koji je napravio ili otpočeo najveći strategijski zaokret u ovoj vladi. To se zove fiskalna disciplina. Što god o tome mislili, biva isključen iz vlade, potom drži konferenciju za štampu koja je podosta neprimjerena po mom ukusu, ali to je pitanje njegovog karaktera i njegovog temperamenta, i nakon toga biva izbačen iz stranke. Dakle, osoba koja je najzaslužnija za strategijski iskorak vlade biva isključen iz vlade i onda biva isključen iz stranke,
A da, oprostite mi na naivnosti, ja dan danas ne znam šta je razlog za isključenje iz vlade. Aleksandra Kolarić je poseban, izrazito dragocen slučaj. Aleksandra Kolarić je izrazito misaona, kritička osoba u stranci. I svakom pametnom u stranci treba biti stalo do mišljenja takovih osoba. A kada se s takovim osobama ne slažemo, onda treba s takovim osobama razgovarati. Pa za Boga miloga, ako osoba dobro govori, onda vjerojatno dobro i misli. Pa ako dobro misli, hajde da izvažemo argumente, hajde da razgovaramo. Ali da bude paradoks veći, ona je upozoravala upravo na Lex Perković, da ga treba povući. I on je na kraju povučen. Pa naravno. To je rekla prekjučer u emisiji. Mislim, postupili ste onako kako sam ja tražila, svejedno mi niste dali da se vratim u stranku. Tako da, po mom sudu, to su izrazito dragocjene osobe. Dragocjenije od, recimo, moje malenkosti. Ja nisam obavljao nijednu od tih dužnosti, kao što su to činili Mirela Holi, kao što je to činio Linić, kao što pogotovo to činio Josipović. I sad se boli kada se to događa. Recite, u kakvim ste odnosima s profesorom Josipovićem, dobri? Pa, mi se znamo još sa sveučilišta. Mi smo u dobrim odnosima, tu i tamo se čujemo. Zajedno smo u nečemu što se zove Skupština Centra za demokraciju i pravo Miko Tripalo. On je bio predsjednik, pa kad je on preuzeo svoju dužnost, ja sam postao predsjednik te skupštine. I neke inicijative predsjednika Josipovića su meni bile bliske i drage. Tako da sam ja s njim u dobrim odnosima, nadam se da je on sa mnom. Da, htjela sam vas pitati zašto sam postavila to pitanje. On je nakon izbora predsjedničkih, kada ih je izgubio, napravio po meni jedan ljudski faux pas. Napao je SDP dosta grubo, a to je ipak bila stranka koja je njemu pružila logistiku svake vrste, uključujući i novčanu, na obje kandidature za predsjednika države. Nekako mi se činilo neprimjerenim da na takav način se obračunava sa... On je zapravo osjetio da dio SDP-a možda ga nije iskreno podržavao u toj njegovoj borbi za predsjednika države. Ali svejedno, ta stranka je ipak dala svoje resurse i dobar dio i članova te stranke i simpatizera je zapravo bilo uključeno u te obje predsjedničke kampanje. Ako ste s nekim u dobrim odnosima, to nikako ne znači da se slažete sa svim što taj netko čini ili govori. Ja bih isto bio puno sretniji da Ivo Josipović nije izišao s tom izjavom. Ja bih bio puno, puno sretniji da se Ivo Josipović vratio u stranku. To tim više što mu je predsjednik glavnog odbora rekao da on stranci pripada i da ne treba poduzimati nikakve aktivnosti da se u stranku vrati. Ivo Josipović je nakon svog iskustva i temeljem svoje mudrosti bio idealna osoba da, recimo, bude predsjednik savjeta SDP-a ili novoformiranog savjeta SDP-a koji bi mogao napisati izborni program SDP-a za, dakle, predstojeće izbore. Mnogi od nas su, bez obzira na izborni neuspjeh, očekivali značajan doprinos Ive Josipovića. Ali on se eto odlučio za drugi put, što je meni izrazito žao. Je vam žao kad vidite da bivši predsjednik države osvoji svega 1200, 300, 500 glasova na izborima? Žao mi je. Jer moram priznati da sam ipak, ja sam svjesna da milijun glasova koje dobije predsjednik na predsjedničkim izborima nisu samo glasovi za njega kao osobu, nego da su to i stranački glasovi, glasovi ljudi koji pripadaju tom miljeu, koji pripadaju toj političkoj opciji. Međutim, ipak kada imate bivšu premijerku i bivšeg premijera koji zajedno ne osvoje niti 3000 glasova, nekako... Sad ne znam je li to možda preteško da se kaže, ali kao da nisu zadužili te građane da im daju povjerenje da budu makar da dobiju malo više tih preferencijalnih glasova. Meni je naravno to žao. Meni je žao da bivši predsjednik nije u Saboru.
bez obzira na različita politička razmimoilaženja i različite vrijednosti koje zastupa Jadranka Kosor, pogotovo koja ih je zastupala dok je bila potpredsjednica Sanaderove vlade i onda zamjenica predsjednika vlade i potom predsjednica vlade, meni je žao da i ona nije u Saboru. Bez obzira što neke njezine izjave s obzirom na ranije postupke izjave nemaju baš visoku razinu vjerodostojnosti, ali to su ljudi sa dragocjenim političkim iskustvom koje nam ne samo može, nego i treba koristiti. Meni je bilo neobično žao kada je bivša premijerka bila izbačena iz svoje stranke gdje je bila sama predsjednica. Ali tako je to kod nas. I ono čemu se valja nadati je da će ti ljudi analizirati razloge onoga što im se dogodilo i iz toga također izvući pouke i redefinirati ili redizajnirati način svog političkog djelovanja. Spomenuli ste malo prije gospodina Josipa Leku. Čini li vam se da je njegovo ponašanje pred kraj njegovog mandata, on je solidno radio svoj posao cijelo vrijeme. Međutim, da je on na kraju na jedan lijep način zaokružio taj svoj mandat, ne dopustivši da se dirne u njegov ljudski integritet, ne mislim pri tom ni kao političara, ni kao predsjednika Sabora. Mislim na njegovo suprotstavljanje Zoranu Milanoviću na kraju oko sazivanja Sabora, oko njegove eventualne ponovljene kandidature za predsjednika, istaknute kandidature za predsjednika Sabora. Josip Leko je otpočeo svoj mandat riječima za koje sam mu ja rekao je da si žensko, sad bih te izljubio. A to je bilo, dajte da se čujemo, slušajmo jedni druge, razgovarajmo, nemojmo monologizirati. I to je meni zapravo bila fantastična intencija koja međutim nije zaživjela u Saboru, jer saborski zastupnici funkcioniraju teledirigirano. Kada ste saborski zastupnik oporbe, onda ste slobodni govoriti i činiti ono što mislite. Kada ste međutim u vladajućoj garnituri, onda vas nekako obvezuje, neću reći disciplina, nego osjećaj solidarnosti da podržavate ono što vlada predlaže. Pokatkad to činite i protiv svog uvjerenja. Pokatkad očekujete da vlada sigurno zna zašto to predlaže, premda to vama nije jasno, onda se u nekim slučajevima razočarate, naravno. Jedan od mojih saborskih kolega je prigovorio da smo postali glasačka mašinerija umjesto ustavnih institucija koja moraju raspravljati, meritorno raspravljati o problemima koje su na dnevnom redu. Tako da je Josip Leko odlično otpočeo mandat. Josip Leko je, u mom doživljaju, vrlo jedna smirena i staložena osoba i odličan je za incidentne situacije. Smirujući. Smirujući je i integrirajući. Nije konflikt. Nije. Tako da mi je teško palo. Kada sam vidio da je klub zastupnika SDP-a predložio nekoga za predsjednika Sabora, a ne Josipa Leku. Mislite na gospodina Podolnjaka? Da. A ne gospodina Josipa Leku, koji je imao sve prerogative za našeg kandidata, a možda i uvjete za novog predsjednika Sabora. Predlažem profesora da idemo na kratke reklame i nakon toga se vraćamo. Cijenjeni gledatelji, kao i svakog četvrtka i vi se možete uključiti svojim telefonskim pozivima u drugom dijelu emisije. Vraćamo se odmah. Kozmetički studio IVA. Individualno pristupa svakome od vas. Isprobajte novu pedikuru bez namakanja i bez skalpela. Uz specijalne tekućine i vještu ruku kozmetičarki vaša će koža još dugo ostati cvilenkasta i glatka.
Strip lak, trajni lak za nokte. Daje vašim noktima savršen sjaj i dugotrajne rezultate. Kad vam dosadi boja, jednostavno ga oljuštite i ostaje vam vaš zdrav i neoštećen nokat. Kozmetički studio Iva u Savskoj 99. Vješte ruke za stvarnu ljepotu. Evo nas natrag. Profesore, možda da zaokružimo ovu priču oko izbora. Veliki ili jedan dio SDP-ovaca tvrdi da SDP de facto nije izgubio izbore, nego da su postizborne manipulacije onemogućile SDP u još jednom mandatu na čelu Hrvatske. Pa što se tiče broja mandata nakon koalicije sa IDS-om, to je točno. Što se onda pokazuje ili iz čega se pokazuje da je taj koalicijski kapacitet, kako se to zove, ili suradnički kapacitet SDP-a bio znatno manji od onoga na koji se računalo. Jer u izjednačenom rezultatu post izborne djelatnosti tek počinje. I onda je trebalo pokazati odgovarajuću umješnost i odgovarajuću uvjerljivost da se razgovori i pregovori drugačije riješe, ali smo počeli izrazito nespretno. Ako se sjećate, jedan od sugovornika predsjednika Milanovića je bio snimljen na tajnom sastanku i to je to sigurno bacilo odgovarajuću sjenu na našu kredibilnost. Pogotovo što je, uzmimo, Milanović štićena osoba, a zamislite, kamere su sve bile na ne znam koliko metara od njih, kako? Da je osiguranje radilo svoj posao, oni ne bi se mogli približiti toj zgradi, a kamoli snimiti sastanak kroz prozor bez zavjesa. No dobro, to je nešto o čemu bi se... Ajde da to zaključimo ovako. Vi novinari, pogotovo hrvatski, ste izrazito sposobni. Imate fantastičnu intuiciju. Imamo. I točno znate gdje će se ko s kime sastati, u koje vrijeme, i onda tamo postavite svoje ekipe i onda one snime što treba. Da, naravno. Pa to, evo, to, baš sam to mislila. Imamo dvoje već gledatelja na linijama. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Pozdravljam vas i profesora Flegu. Izvolite. Njega, iako niste ta opcija, moji su bili, ali jako ga cijenim. Danas sam slušao kako su se ministri ocjenjivali i čak je jedan rekao da su krajem 2011. godine zatekli BDP nula. I sada treba samo znati odgajati i oduzimati. Ako je prva godina bila minus 12 naprama 11 minus 1,8, pa ova 12 1,2, pa onda 0,8, to je negdje cirka 4. Ove godine je plus 2, pa još je uvijek minus naprama 11. godine. Zato me muči zašto, umjesto da ovaj narod prosvjetljuju, da taj narod misli kako treba, oni misle da smo svi mi, jednostavno ne znamo ni zbrajati, ni oduzimati. Dobro. Znači, i još da nisu PDV metali 2%. Pa to je bi bilo i ova godina minus. Dobro, hvala vam puno, gospodine. Shvatili smo. Volio komentar ovoga, jer znam da on voli da njegovi studenti budu što bolji i da ga preteknu, a ne da ih zaglupi. Dobro, hvala. Evo, uzet ćemo i drugog gledatelja, pa ćete onda vi, profesore. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Izvolite. Halo, dobro večer. Izvolite. Halo. Izvolite, izvolite. Pazite, tu je matematika vrlo jasna. 59 HDZ sa dijasporom. Tu je bila crkva, branitelji. HSLS jedan član. Šta? Dariko Kosar i kog još ima? Nikoga. HSS jedan član. Sve je skupljeno s brda s dole, jedno se dovukli do 59. Milanović nije gubitnik. A stranku ne može komadirati. Da bi radili, da bi politiku vodili, sve ostalo morate raditi sa strati, sa gospom Flegom, Komadinom, Linićem i s tim društvom nema šanse. Milanović je predsjednik,
koji je držao stranku, već tri mandata drži u odnosu na Sanadera, isto manipulacije Sanadera. Pobjedio jednom i sad ju drži i drži ju bolje. A ovo što Karamarku daje podršku Bandić, a znate, ta koruptivna djela, to je dohe, ma to je strašno. Glavaš da bi istupao mandatara, sramota. Ta država ne može naprijed. Dobro, hvala vam puno na vašem, hvala vam puno na vašem javljanju. Evo vidite, na primjer, Glavaš, ajmo se dotaknuti Glavaša. Zanimljivo, gospodinu nije smetalo kad je gospodin Milanović prešutio postrojavanje. Pa dobro, sad ljudi obično ističu ono do čega im je najviše stalo. Kada govorimo o Milanoviću ili Komadini, onda naravno moramo govoriti o odgovarajućim ljudskim karakteristikama, ali ja se nadam da će konačna odluka biti donesena temeljem odgovarajućih programa. A ne da ćemo opet uletiti u izbornu kampanju bez programa. Program, to sam ja. Pa to tako nešto nije moguće. Gledajte, zadnjem našem gostu bih uputio sljedeće pitanje. Šta je nestalo sa sloganom iz 2007. godine, SDP tim? 2011. godine smo imali vrlo čvrsti dokument koji je kolektivno rađen, koji se zove Plan 21. Što je ostalo od njega? Sada, za ove izbore, nismo imali nikakav izborni program. 2007. smo dobili 1 000 000 glasova. Sada smo dobili zajedno sa IDS-om 700 000. 300 000 glasova manje. 300 000 glasova manje. Od 2011. do danas smo također izgubili skoro 200 000 glasova. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. To što nekome više odgovara autoritarna ličnost za vođenje stranke ili države, to je pitanje odgovarajućeg mentaliteta oko kojeg se moramo dogovoriti. Koliko je on promućuran ili koliko je on produktivan, a koliko nije. Ali negativnom kampanjom, cijela kampanja, izborna kampanja je zapravo s obje strane obavljena na temelju proizvodnje straha. Nastradat ćete ako oni drugi budu izabrani. I ta negativna kampanja mora rezultirati podjelama i negativnim osjećajima. Ja mislim da je politika bitna drugačija i da je potreban zaokret prema politici kao suradnji, a ne kao politici prema politici kao dijeljenju. Što se prvog pitanja tiče, nesumnjivo je da je tokom mandata, da tako velim, balans, financijski balans i BDP-a negativan. Sreća je da se stvar počela popravljati. Koliko brzo, koliko dugoročno, to ćemo vidjeti. U trećem kvartalu nam je porast 2,8%, po svemu sudeći prema projekcijama Narodne banke, za godinu će biti 1,7%. U planu 21, 2012. godina je bila predviđena sa rastom, 2015. godina je bila predviđena sa rastom od 5%. Imamo još dvoje gledatelja, dobra večer. Imamo jednu damu na telefonu, dobra večer. Dobre večer. Izvolite, gospođo. Pozdrav vama u studiju. Evo, sve čestitke profesoru Flegi. Prije svega na njegovoj hrabrosti, na njegovom obrazloženju. Opće ne znam kaj bi sve komentirala, ali prvo bih htjela samo reći. Ovo što se tiče Mosta i smatra profesor Flego da je to izbor, da je Most izabrao Oreškovića, mislim da to nije istina. Mislim da je to sve djelo Karamarka i naše predsjednice, ali dobro. To će vrijeme pokazati, nek bude samo sve u redu i nek štima. Što se tiče naše predsjednice i njezinog studiranja, pa moram reći, baš ste hrabri, profesore, da se opće usudite o tome komentirati, pa ako ste vi hrabri, nisam ni ja manje hrabra, pa ću samo nešto malo više u šali prokomentirati. Jer znači, mi se znamo nekad, dakle, više niko nije u nekakvom svijetu mladosti, pa se znamo šaliti, pa veli u naši muški, čuj, daj ženo, upiši fakultetu da mogu reći da spavam sa studenticom. Evo, oprostite na maloj šali. Dobro, hvala vam, gospođo, na javljanju. Uzet ćemo još jedan poziv. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospodine. Pozdravljam vas u studiju.
Htio vam samo reći, pošto se uhvatili svi BDP-a u procentima, zašto niko ne govori o javnom dugu? Bio je 145 milijardi 40% BDP-a, sada je 290. To vam je oko 20 milijardi eura, da pojednostavimo. To čak više nego što je gospodin Karamarko govorio, 100 milijardi. Od te tačke treba vam poteći, a ne da nas prave na dnevnicima i svim vijestima, kada mi niko nema pojma, kada smo svi ludi ovdje. Hvala lijepo. Puno vam hvala, gospodine. Evo. Slažem se s vama. Hrvatska je u teškoj situaciji. Ta težina, po mom uvidu, ima barem dvije dimenzije. Jedna je da smo se jako zadužili u ovom mandatu i gotovo smo udvostručili javni dug. To je dosta alarmantna činjenica. A druga je da smo novo uzeti dug koristili za potrošnju, a ne za investicije. Dakle, nismo ih ulagali pa će se ti dugovi moći vraćati, nego smo ih naprosto potrošili. I to je činjenica o kojoj, ako se ne varam, i večeras na dnevniku bilo govora i koju nikako ne smijemo smetati s uma. Jel smo toliko opterećeni da je pitanje kada ćemo se moći rasteretiti i kada ćemo moći biti ekonomski samoodrživi ili blizu samoodrživosti. Što se predsjednice tiče, pa znate, predsjednica je predsjednica svih nas. Ona je, ja mislim, nakon prvih svojih istupa shvatila da ona nije predsjednica HDZ-a, nego da je predsjednica Hrvatica i Hrvata. Ili građana Hrvatske, da tako velimo jednostavno u tom smislu Hrvatica i Hrvata. I da će ona biti predsjednica kako joj mi dopustimo. I predsjednica mora osluškivati ono što ljudi o njoj misle. Ja sam se naivno nadao da će predsjednica nakon mog otvorenog pisma razmisliti hoće li se upisati ili neće. Ona se upisala. Ali sve konsekvencije tog upisa mora snositi kao i naše komentare tih konsekvencija. Zato zahvaljujem na ovom pitanju i na jednako tako vašoj hrabrosti. O hrabrosti jako puno toga ovisi u našem javnom životu. Evo, imamo još dvoje gledatelja. Odlično. Profesore, izazvali ste veliko zanimanje naših gledatelja. Dobra večer, izvolite. Dobra večer, lipi pozdrav iz Mihena. Dobar večer. Izvolite. Imam jedno pitanje za gospodina, vašega gosta. Koliko je iz Mihena nestalo, to je oko 30.000 glasova. Zašto je to pokradeno? Odakle, iz Mihena? Da, inače sam iz Šibenika rodom. A živite u Mihenu? Da. Aha, vi se nama sad javljate iz Mihena. Dobro, da, nisam najbolje, jer preko satelita nas prate i u Njemačkoj i u Švicarskoj. Tako da pozdravljamo naše gledatelje koji su na radu, privremenom radu ili duljem radu u inozemstvu. Hvala vam što ste se javili, gospođo. Ne, samo nisam još gotova. Aha, recite. Nisam još gotova. Zašto iz Mihena nestalo toliko puno glasovala koji ste glasalo za HDZ? A kako vi znate za koga se glasovala? Pa ja znam za koga se ja moj muž glasovala. Dobro. E, ovako, još nešto. Mogu li? Da, izvolite. Evo ovako, lipe pozdrav vašem gostu, a imam jednu osobu vrlo važno pozdraviti. To je našega Šimunića i za dom spremni. Da. To sam čekala, da. Pa kako možete, koliko puta sam vam rekla da ovakve stvari ne radite u eteru? 100 puta sam rekla. Ali dobro, evo, ponekad se dogode i ovakvi ispadi, ali rijetko, moram priznati, u mojoj emisiji upozoravam stalno, ali vidite, ponekad se i ovo dogodi. Jako mi je žao zbog ovoga na kraju. Imamo još jednog gledatelja, dobra večer. I ispričavam se svima zbog ovoga. Dobra večer. Izvolite. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospodine. Dobra večer. Izvolite. Želio bih samo, pozdrav vama i vašem gostu, želio bih samo komentirati pristranost ljudi koji se javljaju, to mi nije jasno. Malo prije gospođa veli da je ovo rezultat djelovanja Karamarka i ne znam, te svite oko i crkve i ostalo. Pa znači da je MOST se priklonio Milanoviću, onda to bi bilo sasvim legitimno i to bi bilo u redu. Evo, to mi je nekako
mi zvoni ovako. Ta nekritičnost i ustrajavanje na nekakvom jednoumlju. Dobro, hvala vam gospodine na javljanju. Imamo još jednu gospođu, zanimljivo. Dobar večer. Izvolite. Dobar večer. Izvolite. Dobar večer. Ovako, s obzirom da ja vrlo cijenim našu predsjednicu, pa bih samo nešto rekla. Da mi nije jasno zašto se svaki postupak predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović običnim riječnikom rečeno trančira milimetarski, a ponašanje i postupke gospodina Mesića Josipovića nitko ni od novinara, ni od raznih političkih analitičara nije se ili usudio ili nije smatrao da je potrebno kritički se osvrnuti na mnoge njihove postupke, a bilo je itekako potrebno reagirati. Njeno obrazovanje još nije ni počelo, a već se komentira kako će ona to uspjeti u svoje obavezi. Vrijeme će pokazati da li ona to može ili ne. Ja ju podržavam u želji da se obrazuje i dalje, i to je vrijedno pohvale. Jer znam mnoge žene koje su uz posao i obitelj završavale fakultete, a to što će pred fakultetom biti policija nije ni najmanji problem. A što se tiče polaganja ispita i diplome, ona sigurno diplomu kupiti neće, jer je i do sada sve postigla svojim radom i upornošću. Hvala vam. Hvala vam puno, gospođo. Samo da vam kažem, nemojte tako paušalno novinare ocjenjivati. Svi smo mi, evo ja sam jedna od onih koja je upozoravala u mandatu gospodina Stipe Mesića i to vrlo otvoreno i baš u emisiji Otvoreno. Često puta sam kritizirala njegove postupke, njegove ispade i njegove govore. Prema tome ja ne vidim razloga zašto novinari ne bi komentirali sve do jednog predsjednika i sve do jednog političara, premijera, pa to je na kraju krajeva naš posao. Naš posao je da i legitimno je postavljati pitanje može li predsjednica stići u sve one svoje državne i državničke obveze i biti jak prisutna na poslijediplomskom studiju. To je pitanje koje je legitimno i na njega smo pokušali naći odgovor. Naravno, osim toga, koliko se ja sjećam, elementarno nije točno da nije bilo primjedbi na Mesićev i Josipovićev mandat. A nekakva naša osobna preferencija ne smije biti prepreka da razmišljamo o onome koji nam je dragi, kojega podržavamo itd., nego da pače. Treba biti poticaj da o tome razmišljamo i da se možda dosjetimo kako onoga do kojeg nam je stalo učiniti boljim nego što već jest. Tako da, dobro, to je jedan usputni komentar. Da li je nestalo glasova ili nije nestalo glasova iz Minhena, ja vam to ne znam. Ja vam znam samo ono što je objavila izborna državno izborno povjerenstvo. I to smo uzeli kao relevantnu činjenicu. A sad što je bilo u Minhenu ne znam. Ali izazvati su mi mrski ovi postupci s kojim je gospođa završila. Evo, ja sam se stvarno ogradila. Vi ste svoje napravili, ja sam isto izrekao svoj komentar. Evo, ja jednostavno nemam riječi, ali što mogu. Jednostavno ne možete na sve ljude na svijetu utjecati. Naravno. Ali možemo se od takvih stvari itekako ograditi. I treće, ako mi dopustite, politički život u Hrvatskoj je izrazito složen. I sad kako su ovi došli, kako su sve skrpali, pa kako su ovi sve skrpali, a oni nisu i tako dalje. Razlike su naravno bitne i u ukusu i u vrijednosnim sustavima, ali na koncu se vidi ono što je bilo na početku. Dakle, dogodilo se ono što se dogodilo, ishod će definitivno biti poznat ako bude usvojena vlada i njezin program. Sljedeći petak. Tako je. A tek kada se to dogodi, molim vas, tek tada izričite svoje osobne stavove, kritičke primjedbe, a ne unaprijed i a priori. Imamo još dvoje gledatelja. Dobra večer. Izvolite. Dobar večer. Dobar večer. Da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Dobar večer. I nužno poštovanje i respekt vama kao voditeljici i po vašem poštovanom gostu. Ja živim u Njemačku skoro 50 godina i nemojte se bojati da ću izreći nešto što je ona gospođa prije rekla. Jer ja imam respekt prema svakom drugomu, ali očekujem da i taj drugi ima respekt prema meni. Jedno pitanje za poštovanog gospodina. Nijedna demokracija,
nigde u svijetu ne može uspijevati ako nema konkurencije. To je onda jedno liče. Ali činjenica je da je taj naš predsjednik na odlazu razjedinio Hrvatsku. Kako je to u demokratskoj stranci ima pametnih ljudi? Gdje su inteligencija? Kako su to mogli dozvoliti jednom čovjeku? Ajde, molim vas, odgovorite. Da smo mi kukavice ili vi? Dobro, nužni hvala respekt. Vam, gospodine. Imamo još jednog gledatelja ili gledateljicu, ne znam. Dobra večer. Dobro večer. Evo, dame večeras, profesore. U većini su dame, izvolite. Ja sam vam purgerica, prekrasna purgerica, poštena, kako bi rekao gospodin Račan pokojni, iako za njega nikad nisam ni glasala, niti ne bi. Mislim, nastavite li ovako dalje s tim emisijama i dovođenjem takvih gosta, ja više ni za jedan ne budem gledala. Dobro, gospođo, hvala vam puno. A ovoj vladi i Mostu i zahvaljujem i želim puno uspjeha zajedno sa našom Hrvatskom i gospodinom Oreškoviću. A ne znam zakaj ste vi tak se uzrujali zbog gospođe iz Miha. Dobro, gospođo, hvala vam puno. Ja hvala vam puno na vašem javljanju. Evo, profesore, ne mogu dopustiti da budete u emisiji, a da ja vama ne postavim pitanje oko činjenice da se najviše graje podignulo oko toga tko će biti na čelu Ministarstva unutarnjih poslova i tko će de facto voditi ili nadzirati represivni aparat, a da nitko ili gotovo u sjeni se raspravlja tko će biti ministar kulture, tko će biti ministar obrazovanja, znanosti i športa. Ima nekoliko imena o kojima se priča kao budućim ministrima znanosti. Kako vi gledate na te kandidate? Je li oni jamče da bi se moglo, da bi Hrvatska mogla u budućnosti postati stvarno zemlja znanja? U bliskoj budućnosti možda, a u neposrednoj teško. Jer smo u mnogim aspektima, između ostalog i obrazovanosti, jako zaostali, a u nekima smo debelo u začelju, ne samo među članicama Europske unije, nego u Europi uopće. Da sad ne idem u detalje. Vaše zapažanje je, nažalost, potpuno ispravno. Kao da je obrazovanje na začelju i kao da to nikoga ne zanima. Ovaj puta se ja nadam da ste u pravu. Jer je za ministricu znanosti i obrazovanja kandidirana osoba koja po svojim međunarodnim kvalifikacijama nema premca. Mislite na gospođu Fuchs? Mislim na gospođu Žic-Fuchs, koja je u Europskoj uniji postigla ono, ne samo na razini Europske komisije i dužnostima koje je obavljala, nego i na razini ekspertize nacionalnih znanstvenih zajednica koje zovu na sastanke za eksperta i tako dalje. I stoga mislim da ima kvalifikacije koje su je, ja se nadam, već toliko odredile da nema potrebe detaljno razgovarati, razmišljati, razglabati o tome. Mislite da bi ona mogla biti u timu gospodina Oreškovića? Gledajte, gospodin Orešković je sam deklarirao za stručnu vladu. Most i HDZ su se deklarirali za stručnu vladu. Prema tome, ako želimo stručnjaka u području, ako želimo vrhunsku stručnjakinju, onda, ja nešto poznam ovaj sustav, dileme nema. Nadam se da se vlada neće dopustiti, još jedan put, da za ministra izabere osobu koja nema iskustva u resoru i koji će mnogo više biti podoban, a ne sposoban, i koji će biti uhljeb, a ne ekspert. I sad imamo šansu da dobijemo međunarodnu priznatu osobu, veliku stručnjakinju, članicu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, sveučilišnu profesoricu za ministricu. I ako tu šansu propustimo, pa onda ćemo opet citirati Hegela i reći svaki narod ima vlast kako zaslužuje. Članovi ekspertne radne skupine predstavili su cjelovitu kurikularnu reformu na nizu stručnih skupova. Je li ta reforma
nešto što daje temelje i neku nadu da bi se stvari u tom resoru mogle popravljati na bolje? Nadam se da da. To je još uvijek eksperimentalni program, dakle to je implementacija one strategije koja je usvojena u Saboru. To je nešto što će stubokom mijenjati, neću reći promijeniti jer bi to značilo odjedanput. Stubokom će mijenjati i osuvremenjivati hrvatski sustav obrazovanja koji je izrazito zaostao i time će se omogućiti nešto što se zove quality education, dakle kvalitetno obrazovanje koje će osposobiti ljude za život u 21. stoljeću. Tako da ja ulažem velike nade i nadam se da kogod će biti ministar znanosti i obrazovanja, da će nastaviti taj program, a da neće herostratski opet otpočeti s nečim povijesnim i baciti u zapečak. Ministrica znanosti bi mogla biti osoba koja po vašoj ocjeni, a budući da ste bili na čelu tog resora, ima stvarno sve reference da vodi taj resor. Ima neke nade za Hrvatsku? Gledajte, Milena Žic-Fuchs je bila u vladi koja je na drugoj političkoj strani one vlade u kojoj sam ja bio. Ali mislim da je osobna kvaliteta i ekspertiza znatno iznad mogućih političkih razlika. I ako tako počnemo postupati, ako uistinu izaberemo eksperte za ministre, onda za Hrvatsku ima nade i vama i meni će jednoga dana, a nadam se uskoro biti bolje. Profesore, puno vam hvala što ste večeras bili moj gost. Cijenjeni gledatelji, hvala i vama što ste i večeras bili s nama. Vidimo se sljedećeg četvrtka. Do tada, laku noć.